Tema današnje presice je pravosuđe, odnosno pitanje koje si postavljam sebi, postavljam svima nama, a to je quo vadis Hrvatska. Dakle, ako nekom do sada nije bilo jasno da je u našem pravosuđu zaista cirkus, da je najmanje povjerenje građana, najmanje povjerenje tvrtki, a samih sudaca u pravosuđe, sada mislim da je sve razotkriveno. I treba, ja teško koristim neke teške riječi, nastavim uvijek biti razumna, pristojna, ali ova tri slučaja koja sad pokazujemo i o kojima razgovaramo, pokazuje da je u našem pravosuđu cirkus. I onda umjesto da se napravi neki iskorak, mi prošli tjedan imamo one kamilice zakone, set zakona o pravosuđu koji se pokazuje kao reforma. Znate, kao da vam je reforma da recimo premijer danas ima tamno-plavo odijelo, a onda sutra obuče sivo odijelo i onda je to reforma. Dakle, tako su vam izgledali ti zakoni. Ja ne želim uopće prejudicirati i reći kako će biti ti procesi završeni, ali ono što želim jasno reći, a to je da DORH i USKOK ne rade svoj posao. Prvi slučaj, Žalac. Ja neću uopće ulaziti da li će biti na kraju krivnja ili ne. Ono kad je nama gospođa ravnateljica USKOK-a se obratila putem video linka je bio ispod svake razumne razine. U takvim slučajevima izađeš van i kažeš o čemu je riječ, osim ako nešto ne skrivaš. A skrivaš upravo to da si predmet Žalac stavio u mirovanje, spavanje, arhivu ili bilo što drugo i da je onda Ured Europskog javnog tužitelja i gospođa Tamara Laptoš izašla van i rekla da nisu radili na slučaju. Što je stvarno istina. Zašto? Zbog čega? Tko je to rekao da se ne radi na slučaju? Ili je USKOK i DORH na daljinskom upravljaču našeg premijera, pa premijer kaže sad malo radi, pa malo stani, pa malo daj, pa malo nemoj. Europski ured je u 4 mjeseca pokrenuo 430 istraga, gdje je potencijalna šteta 7 milijardi eura. Samo da znamo o čemu govorimo. Drugi slučaj. Jučer, zamjenica županijskog državnog odvjetnika je gospođi Piruški Canjugi odavala informacije navodno iz slučaja Agrokor. Točan model po kojem radimo. Hapšenja. Još su nam draga ona hapšenja u kasnim večernjim satima, pa svi pokazuju, pa kamere, pa ljudi ulaze u aute, pa se onda nalaze 30 dana istražni zatvor, pa onda još to malo produžimo, pa 60 dana, pa onda još malo pratimo, vidimo što se događa i šta je onda iza. Ljudi su doma, jer kao da ne utječu na svjedoke, nalaze se doma, optužnice padaju, pogreške su tu, to je nešto što je slika našeg pravosuđa i što više ne treba biti. I onda treći slučaj, Agrokor. Županijsko državno odvjetništvo povlači optužnicu. Inače, taj veliki Agrokor govori ljudi da ima 100.000 stranica svih mogućih materijala. Mene živo zanima, voljela bih vidjeti u ovoj zemlji, u Europi, a možda i svijetu, tko će pročitati sve te stranice. Pritom morate znati da je gospodin Ivica Todorić nema više odvjetnika, ima odvjetnika po službenoj dužnosti, a s druge strane mi imamo veliko, moćno državno odvjetništvo koje povlači optužnicu. Imamo to vještačenje. To vještačenje je građane Republike Hrvatske koštalo 9 milijuna kuna. Tko je radio vještačenje? Tvrtka koja je radila za Ivicu Todorića kad je on bio na čelu Agrokora. Onda je radilo i za tadašnju privremenu upravu na čelu s gospodinom Antom Ramnjakom, odnosno ljude koje se od milja zovu Borg. I na kraju, zamislite situaciju, uopće optužnica, zastara, pa svi ti ljudi će tražiti odštetu od države. Tko će plaćati tu odštetu njima? Naša djeca, naši unuci. Stanje u pravosuđu je alarmantno. Stanje u pravosuđu zaista govori o tome da Hrvatska je došla pred zid. I umjesto da se suočimo s problemom, mi na taj problem žmirimo. Ne mi. Mi u oporbi na taj problem ukazujemo, govorimo o tome da je osnovna stvar, da je pravo na suđenje u razumnom roku jedno od temeljnih prava. Sve dok se naše pravosuđe zaista svode na spektakularna uhapšenja, a iza toga, zbog zastare,
od predmeta više nema ništa. Županijsko odvjetništvo ili dakle državno odvjetništvo povlači optužnicu, ljudi moji, o čemu mi govorimo. Stvari u Hrvatskoj ne funkcioniraju. Dakle, pravosuđe jednako cirkus. A ono što je zapravo najzastrašnije u svemu tome, a to je da je evidentno da se radi na daljinski upravljač našeg premijera, odnosno na daljinski upravljač HDZ-a, koji, da se ne bi šalili tim institucijama, drmaju tamo od 1990. godine. I stoga nisam slučajno prvu rečenicu koju sam rekla quo vadis Hrvatska. Zaista je to došlo, popucale su sve obrambe, popucale su sve brane. Ako je netko i najmanje sumnjao ili vjerovao ili govorio, vidi, oni pričaju svašta, a stvarnost je nekakva drugačija. Mislim da nas je ovih dana zaista stvarnost razuvjerila i pokazala pravo lice tog pravosuđa kojeg nemamo. Hvala lijepo.